Nakon vremenske prognoze stanja na cestama, mi smo sigurni da je naša ekipa u Bogovićevoj sigurno, bez obzira na sve vremenske uvjete, ništa im ne može naškoditi i naštetiti. Kakav je to 12. Orguljski međunarodni festival? Tko su tvoji, Ivana, gosti? Već se unaprijed veselimo izvedbi iz našeg studija u Bogovićevoj. Dobro ti jutro. Dobro jutro. Dobro vam jutro. Pa riječ je o Međunarodnom orguljaškom festivalu Ars Organis Iscija, koji je već tradicionalni festival. Sada 12. godinu zaredom prezentira, obnavlja, ali i čuva bogatu orguljašku baštinu sisačkog kraja. Ovogodišnji festival počinje za 4 dana, traje tjedan dana, dakle od nedjelje 6. svibnja do nedjelje 13. svibnja. No ipak će nam više detalja znati reći organizatorica festivala Valentina Badanjak-Pintarić. Dobro vam jutro. Dobro jutro. Prvo nam pojasnite zašto orguljaški festival upravo na sisačkom području, sad već 12 godina zaredom? Naravno, to je dobro pitanje. U Sisačkoj biskupiji zapravo postojanje orgulja u gotovo svakoj crkvi dokazuje da je orguljanje naša tradicija. Tradicija koja nam je u baštinu ostavila ogroman fond spomenički vrijednih povijesnih orgulja koje treba zaštititi, treba ih obnavljati, treba ih sačuvati za one koji će nas baštiniti. Da, jer znam da je dio njih i uništen u Domovinskom ratu, pa festival zapravo ih onda i obnavlja. Program ovogodišnji, na kojim lokacijama se odvija, tko su glazbenici koji će nastupiti? Ove godine otvaramo u Petrinji, dakle rekli ste 6. smo u Petrinji, u 20 sati u Svetome Lovri, svi su koncerti u 20 sati, znači iz Petrinje se selimo u Viduševac, onda smo na sisačkom kraju, u Sisku, u Selima, Martinskoj Vesi, krasan program, veliki izbor umjetnika, sve se može vidjeti na našim web stranicama. Ono što bih htjela svakako istaknuti, to je da otvaramo sa našim Porinovcom, Mašićem na orguljama i 2 izvrsna trubača, da za Viduševac, kada će nam se predstaviti i naši današnji gosti, Kamerata Garestin, imamo slobodan prijevoz iz Zagreba ispred koncertne dvorane Lisinski u 17:30, znači krećemo za publiku iz Zagreba, i u 18:45 za sisačku publiku, povratak je u 21:30, znači to je 7. ponedjeljak, jedan slobodan kulturni izlet u srce Banovine za sve koji si to žele priuštiti. I onda ono što isto jako važno istaknuti, da ovogodišnji festival donosi jedan odmak prema suvremenoj glazbi. 11. u petak u Sisku, u Bazilici Svetog Akvirina, imamo jedan zanimljivi instrumentarij, međunarodni ansambl Muzika Maksima u sastavu orgulje, 2 didgeridua, gongovi, tibetanske zdjele, afrički bubanj, 2 školjke i light. Znači, to je jedini koncert koji je u 21 sat zbog lighta i to će biti zapravo svojevrsna poslastica ovogodišnjeg festivala. Ali znam da nakon ovog festivala kreće još jedan. Tako je. Znači, nakon Ars Organis Iscija imamo Zrin festival koji je od 3. do 16. lipnja, pa onda nadam se da ćemo imati prilike i Zrin najaviti. Vjerujem da hoćemo. Evo, kako smo čuli, drugi dan festivala nastupaju Ivana Lazar, sopranistica, i na čembalu Krešimir Has. Dobro jutro i vama prije svega želim. Ivana, vi nećete biti vas dvoje sami, 4 vas je. Gdje točno nastupate i kakav ćete program izvoditi? Dobro jutro svima. Evo, ovo je samo pola ansambla, budući nam dečki, naš violinist Silvio Richter i čelist Krešimir Lazar rade, dakle nisu se mogli pojaviti danas tu s nama. Pa dakle, mi smo drugi dan festivala u Viduševcu, izvodimo jedan izbor najljepših njemačkih arija od Georga Friedricha Händla. Uz to naravno uvijek ide izbor najljepših pjesama hrvatske barokne baštine. I evo, nismo na orguljama, ali smo na jednom prekrasnom instrumentu sa tipkama iz tog vremena, tako da vjerujem da će biti onako koji nam uvijek da jednu posebnu atmosferu i tim predivnim prostorima za koje je meni posebno drago da ih predstavljamo publici i oživimo u neku ruku te prostore koje nisu baš tako često posjećeni. Evo, meni je uvijek jako jedan lijepi, emotivni i duhovni doživljaj nastupati na ovom festivalu. Zna Valentina, uvijek se nekako srodimo sa tom okolinom i zapravo mi uvijek bude žao da nekako češće nismo u tim krajevima Hrvatske. Ali vjerujem da će biti prilike i zato. Što ćete nam sada izvesti? Sad ćemo vam izvesti jednu pjesmu od Ivana Lukačića, Siku Čedrus. Mislim da je to najbolja pozivnica da svi koji možete dođete na ovogodišnji orguljaški festival, dakle od 6. do 13. svibnja, sisačko područje. Izvolite.
Dedi suavitatem, suavitatem odoris, et sicut cinnamonum et balsamum, et sicut cinnamonum et balsamum,